Ja sam Gabriela Šimić i danas ću vam pokazati romance look uz L'Oreal proizvode. CM Beauty Priča, lijepa na moj način, donosi vam ponude, savjete, poklone i trikove koje ćemo rado podijeliti s vama. Ja sam Gabriela Šimić i otkriću vam kako se pravilno našminkati uz pravi proizvode. Lijepa na moj način.